Evo, ja vas kao prvo sve najljepše pozdravljam što ste došli u naš kraj, pozdravljam sve vaše slušalce i nadam se da ste se ugodno proveli i družili u našem kraju. Evo, ja uglavnom započeo sam zapravo proizvoditi suvenire, ove klasične kao što ste vidjeli. U njih nastojim utkati neki simbol ili svoju riječ. Drugi dio koji ja proizvodim je, ja nastojim da uvijek bude to jedinstveno, da bude to unikat i da se eto ne ponavljam u što se tiče samog nakitaja. Kuća za odmor ima za sada 4 sobe sa kupaonama i sve što pripada televizija. Osim toga ima u podrumu 2 veća stola, jedan manji sa kaminom i kuhinjom kompletno, kada se može smjestiti i zabaviti cirka recimo do 20 ljudi. Palčeva šiša je 150 godina stara kuća, obiteljska kuća rodbine Čop, koji su smjestili sredinom 19. stoljeća u dolinu Čobranke, u Plesce, koji je baš onda proživljavao svoje najbolje vremena. Palčeva šiša ne sadrži samo ambientalnu prezentaciju ovog životnog prostora u kojem je živjela rodbina Čop, nego prezentira i baštinu, povijest cijelog ovog područja, posebno doline Čobranka, ovog donjeg dijela. Pa ovako ću reći, ukoliko je gost došao na svježi zrak, onda ima gdje šetati, obići prekrasne terene. Uz sav taj lijepi zrak, prekrasnu prirodu, nudimo i dobru hranu, zdravu hranu, bez konzervanasa, stvarno u pravom smislu. Ja imam kapacitet od 16 ležajeva, što apartmanski dio, što sobe. U apartmanu počeli smo prije 10 mjeseci lanjske godine, pred novu godinu. Apartman ima 75 kvadrata, dnevni boravak s kuhinjom, 2 spavače sobe, 2 kupovnice, okućnica, mogućnost je i najma garaže isto tako. Hotel Petrus u Tršću može se pohvaliti sa smještajnim kapacitetima od 54 ležaja, s tim da imamo 8 apartmana u glavnoj zgradi i 10 novih soba u novo otvorenom objektu Depadansi i naravno jednu lijepu wellness ponudu za ovaj kraj, parnu i suhu saunu te virpul,
fitness centar i malu kongresnu salu, tako da su mogućnosti bezbrojne.